Hvala vam što me Hrvata u Brokla svojih suradnika. Odite, dečki, odite. Odi, kočite nas, dečki. Drage Hrvatice i Hrvati, u ime svojih suradnika koji su sa mnom iz vlade Hrvatske, iz vlade federalne Bosne i Hercegovine, najsrdačnije vam hvala. Hvala na ovom jedinstvu hrvatskog naroda koji pokazujete evo i ovdje u Čitluku kao i u svim drugim mjestima. Hrvatski narod od domovine, odavde pa do Vukovara i najsjevernijih dijelova Hrvatske domovine, Međimurja i Istre. Hrvatski narod u domovini zajedno sa hrvatskim narodom u iseljeništvu izvojevao je svoju slobodu. Stvorili smo po prvi puta u novijoj povijesti sve tamo od davnih vremena Hrvatske kraljevine. Stvorili smo slobodnu, samostalnu, suverenu i nezavisnu državu Hrvatsku. Državu koja je bit će Mostar, kako kažu, mješoviti kanton
hrvatski ćemo ga zvati veležupa, ali upravo ste vi jamstvo i Hrvatska država u cjelini da ta federacija mora biti nova država u kojoj će hrvatski narod biti suveren, u kojoj će ostvariti ne samo svoja sva građanska i nacionalna prava, nego znači osigurati i puno jedinstvo sa matičnom državom Hrvatskom. I zbog toga imajte povjerenje u hrvatsko državno vodstvo koje je dovelo do samostalne i suverene Hrvatske. Imajte povjerenje u sebe. Stvarajte ovdje takvu vlast koja će biti u interesu Čitluka, u interesu svakog hrvatskog mjesta, u interesu Hercegovine. Hercegovine koja je bila i ostaje zajedno sa drugim hrvatskim krajevima u prvim redovima za slobodu i samostalnost suvereno Hrvatske. Dragi prijatelji, pitali su me neki iz vaših krajeva zašto moramo biti mi u ovom ili onom, kako kažu, kantonu, a ja rekoh mi ćemo je hrvatski zvati veležupe. Pa zato da bi upravo vašim prisustvom svi ti kantoni, sva ta federacija imala hrvatske značajke. Dragi domaćini, građani Čapljine, drage Hercegovke i Hercegovci, Hrvatice i Hrvati, hvala vam na ovom srdačnom dočeku u ime mojih suradnika. Vaš doček nama svjedoči da je hrvatski narod svjestan šta je izvojevao u ove povijesne prijelazne dane. Evo, čuli ste upravo predgovornika da je 1925. godine i Stjepan Radić govorio s ovoga mjesta. I Stjepan Radić bio jedan od onih hrvatskih ljudi koji je želio da stvori Hrvatsku miroljubivim putem. Na njegov poziv toj braći srpskoj da ako hoće živjeti sa Hrvatima, da ih prime zaista kao ravnopravnu braću, Srbi su odgovorili njegovim ubojstvom u Beogradskoj skupštini u parlamentu. To je bila
sudbina onih hrvatskih ljudi koji su mislili da se samo političkim sredstvima može doći do slobode, do svoje države. Međutim, i kasnija povijest dokazala je da nije dovoljno ni samo oružje. U Drugom svjetskom ratu hrvatski narod bio je pod oružjem. Bio je pod oružjem i u okviru NDH i u okviru antifašističkog partizanskog pokreta. Pa je opet doživio poraz. Zato što nije bilo dovoljno mudrosti, nije bilo dovoljno pameti, da uz oružje treba voditi i takvu politiku koja će osigurati budućnost hrvatskog naroda u skladu sa međunarodnim okolnostima. Mi smo znali izvući iz spoznaje zaključke iz te i takve hrvatske povijesti. I evo, zahvaljujući vama, svima ovdje prisutnima Hercegovcima, svima Hrvatima u Bosni i Hercegovini, svima Hrvatima u matičnoj Hrvatskoj domovini, svima Hrvatima u iseljenoj Hrvatskoj, mi smo uspjeli da uspostavimo samostalnu i nezavisnu, demokratsku, suverenu Hrvatsku. Hrvatsku koja danas Hrvatska, baš zato što se vodi i razumom i srcem, danas ta Hrvatska postoji u svijetu kao priznati međunarodni čimbenik s kojim svijet računa. Što više, tu i takvu našu Hrvatsku svijet treba kao čimbenika za uspostavu novog međunarodnog poretka u ovom dijelu jugoistočne Europe. I to je ono jamstvo da više nećemo doživjeti atentata u Beogradskoj skupštini, niti Bleiburga, niti pak sudbine antifašističke federalne Hrvatske partizanske. Danas i mi imamo svoju vojsku, ali imamo i svoju vladu, imamo svoju diplomaciju, imamo, da tako kažem, svoju pamet. Znali smo kako doći do samostalne i suverene Hrvatske, znali smo kako je učvrstiti i kako ćemo je očuvati i nećemo više dopustiti nikakvih širokih brijegova gdje su čak i svećenici klani i ubijani, nikakvog Bleiburga, nikakvih drugih jama širom Hrvatske. Dali smo žrtve i u ovom Domovinskom ratu jer smo znali da bez žrtava ne možemo doći do slobode, ali smo isto tako znali voditi takvu politiku da bismo zadobili prijatelje i saveznike u današnjem svijetu. I to je ono jamstvo, draga hrvatsko braćo i sestre, da vi ovdje s juga Hrvatske, s juga Hercegovine i to onog dijela Hercegovine koji nije bio u Hrvatskoj, znači vi iz Neuma, Ravnog, Čapljine i drugih dijelova, Stoca, da ste vi dali svoj prilog za uspostavu samostalne i suverene Hrvatske, ali ste isto tako dali i svoj prilog tome da danas imamo federaciju hrvatsko-muslimansku u Bosni i Hercegovini i njezinu konfederaciju sa Hrvatskom, a to znači zajedništvo ne samo vas Hercegovaca, nego zajedništvo Hercegovine i Bosne sa Hrvatskom. To je ono što odgovara i povijesnim i strateškim interesima hrvatstva u Bosni i Hercegovini, Hrvatske države i, dragi prijatelji, to je ono što odgovara i zapadnom demokratskom svijetu.
možete biti ponosni da ste bili u prvim redovima demokratskog pokreta i ovdje u domovini i u iseljeništvu za hrvatsku slobodu i hrvatsku demokraciju, ponosni za ono što ste dali u ovome ratu. Svi hrvatski ljudi znaju da je srpski imperializam želio da uništi slobodu Hrvatske, proglašenu samostalnost Hrvatske, da Hrvatsku vrati ponovno u ralje velike Srbije i njihove Jugoslavije. Ako ne čitavu, a ono da osvoji Hrvatsku do Virovitice, Karlovca i Karlobaga. A kad to nije uspio, kad smo ga sudjelovanjem i vas Hercegovaca na svim hrvatskim ratištima od Vukovara do Dubrovnika i Gospića, kad smo to spriječili, onda je minimalni cilj srpske agresije bio da ovladaju lijevom obalom Neretve. Ali ni to im nismo dopustili. Vi ovdje iz Čapljine, iz Hercegovine, uz pomoć, razumije se, čitave Hrvatske. Znači, nisu uspjeli da ovladaju tim svojim minimalnim planom, lijevom obalom Neretve i da osvoje južnost Dubrovnik i čitavo sve južno, sve do Prevlake. Nema ih više u Tasovčićima, nema ih u Stolcu. Porušen je tu vaš lijepi most, ali izgradit ćemo i taj most i sve ono što su razorili. Vidio sam jutros i šta su razorili i crkvu i biblioteku u Mostaru i druge hrvatske kraje su razorili od Vukovara do Dubrovnika. Sve ćemo to obnoviti i oslobodit ćemo i posljednju stopu hrvatske zemlje. I hrvatski čovjek bit će suveren i ovdje. I to vas molim da shvatite, da sa Vašingtonskim sporazumom, sa stvaranjem Federacije hrvatsko-muslimanske u Bosni i Hercegovini, koja je na čelu predsjednik Hrvat, i stvaranjem vlade te federacije i konfederacije, da su stvoreni uvjeti da budete suvereni u Bosni i Hercegovini i da kao suvereni ljudi koji ne samo ravnopravno, nego zaista kao suvereni ljudi sudjelujete u upravljanju tom federacijom, da zajamčite da će ona biti jedinstveno združena sa Hrvatskom, da na taj način od onih davnih vremena, kada je evo 1925. ovdje bio Radić da bi proslavio proglašenje Hrvatskog kraljevstva, da bi od tih davnih vremena po prvi puta Hrvatska država zaista bila i samostalna i suverena i da bi zaista imala svoju vojsku i svoju diplomaciju i svoje gospodarstvo. To nam sve skupa jamči da sve to skupa više nećemo izgubiti. Jer smo tijekom povijesti sazreli, znali izvući zaključke, znali kako uspostaviti, kako obraniti i znaćemo znači kako graditi našu lijepu domovinu da ona bude zemlja sreće i blagostanja iz koje nas više niko neće tjerati u daleke svjetove, nego u koju će se vraćati kao što nas se već vraćaju ljudi iz daleke Australije, Južne i Sjeverne Amerike.
Pozdrav sebi da želim dalje.